Portal Burza hrane omogućuje spajanje preko 9000 korisnika, odnosno proizvođača hrane i kupaca iz Hrvatske, Slovenije, Austrije i Njemačke. Kroz nekoliko klikova mišem svatko može doći do točno onog proizvoda koji mu je potreban, a poseban dio portala čini i odjeljak s ekološki proizvedenom hranom. Odnedavno hranu je moguće naručivati i dostavom, što zaokružuje cijeli proces i ponudu, odnosno potražnju, čini dostupnom svakome. Portal osnovan prije 4 godine, polako ostvaruje svoj cilj, upoznavanje javnosti s kvalitetnim proizvođačima zdrave hrane i mogućnostima koje tehnologija pruža u smislu bolje interakcije proizvođača i potrošača. Upravo su OPG-i te mali i srednji proizvođači hrane najzadovoljniji ovakvim načinom prezentacije vlastitih proizvoda, jer im je vidljivost i prisutnost na tržištu puno veća nego prije. Kako ističu osnivači portala, broj korisnika sve je veći, a najviše ih je iz Hrvatske i Slovenije. S nedavno održanog državnog natjecanja društava Crvenog križa, Osječko gradsko društvo vratilo se s prvim, drugim i trećim mjestom u 3 različite kategorije. Uspjeh je samim time i veći kada se u obzir uzme činjenica da je prvo i drugo mjesto ostvareno u konkurenciji više od 400 ekipa, jer valjalo je u oči državnog proći i gradska te županijska natjecanja. Uspjeh je prepoznala i Osječka gradska uprava, te za osvajače odličja organizirala svečani prijem. Iz gradskog društva pritom pohvalili suradnju s gradom, ali i dodali kako su njihova vrata uvijek otvorena za nove, mlade humanitarce. Danas u gradskom društvu Crvenog križa Osijek aktivno djeluje njih 200-tinjak. Plivalište Vukovar otvorilo je vrata vanjskog kupališta, čime je i službeno otvorena druga ljetna sezona kupanja na otvorenom. Osim kupanja u bazenima s masažom, gejzirima i toboganom, kupalište sadrži i sunčalište na 1500 četvornih metara s posebno uređenim travnatim dijelom na 400 četvornih metara sa suncobranima i ležaljkama. Inače, plivalište Vukovar otvoreno je prošle godine nakon dugogodišnje izgradnje kompleksa vrijednog 60 milijuna kuna, a u prvih godinu dana imalo je 100.000 posjetitelja. U planu je proširenje plivališta s još 4 vanjska bazena, kako bi se građanima Vukovara, koji dnevno na bazenu bude i preko 1000, ponudio novi sadržaj. Koncertom popularne mlade pjevačice Žaže otvoreno je 38. Osječko ljeto mladih, koje tradicionalno organizira studentski zbor Osječkog sveučilišta. I ove godine u ponudi se nalaze različiti sadržaj, edukacijski, umjetnički, sportski i naravno glazbeni. Od glazbenih sadržaja izdvajaju se večerašnji koncert Nene Belana, zatim u petak Goran Bare i Majke, u subotu Pullover Band, te u sljedeći četvrtak Edo Majka, koji će i zatvoriti ovogodišnje Osječko ljeto mladih. Svi koncerti održat će se u dvorištu Vege, a za popratni program više informacija možete saznati na web stranici studentskog zbora. Nogometaši BSK iz Bijelog brda pobjednici su Kupa Osječko-baranjske županije u natjecateljskoj sezoni 2017-2018. Nakon što su u finalnom susretu odigranom na neutralnom terenu nogometnog kluba Elektra u Osijeku potpuno zasluženo pobjedili četvrligašku momčad Višnjevca rezultatom 2-1. Pogotke za BSK, koji je ovo sezonskim plasmanom u 3. HNL Istok stekao status člana 2. HNL od iduće sezone, postigli su meteri slobodnog udarca na izmaku prvog, te Popović iz 11 terca na otvaranju drugog poluvremena. Počasni pogodak za Višnjevčane postigao je Šafar u 84. minuti, također iz slobodnog udarca. Oba finalista Kupa Osječko-baranjske županije plasirala su se u završnicu nacionalnog kupa među 64 najbolja sastava u Hrvatskoj. U petak nas u prvom dijelu dana očekuje većinom sunčano vrijeme, iako će povremeno biti umjerene na oblake. Sredinom dana i popodne oblačnije, a uz povremeno više oblaka mjestimice će biti lokalnih pljuskova i grmljavine. Vjetar će u većini predjela biti slab. Jutarnje temperature zraka na kopnu od 14 do 19, a najviše dnevne od 26 do 30, u Slavoniji do vrućih 33.